Dobar dan svima, još jednom vam sve skupaj lijepo pozdravljam. Izuzetno mi je zadovoljstvo što smo se okupili baš u ovom sastavu. Naime, tu su predstavnici institucija koje imaju interes u ovom objektu koje ćemo danas prezentirati projekt. Pozdravljam gradonačelnika grada Gline, gospodina Stjepana Kostanjevića, zamjenika gradonačelnika Đuru Stojića, koji predstavljaju jednog od dijela vlasnika vlasničkog udjela u zgradi. Dakle, grad Glina ima ovu lijevu stranu koju vidite na slici, praktički jednu reći jednu polovicu te zgrade u vlasništvu. Druga polovica zgrade je u vlasništvu DVD-a Glina. Tu je zapovjednik DVD-a Glina i ujedno zapovjednik postrojbe vatrogasne zajednice i predsjednik vatrogasne zajednice grada Gline koji ujedno zastupa i predsjednika ujedno zapovjednika vatrogasne zajednice Sisačko-moslavačke županije. Tu su osim DVD-a znači i projektanti koji su projektirali ovaj projekt koji će kasnije prezentirati. Reći nešto kratko, samo par uvodnih riječi o DVD-u Glina. DVD Glina je jedno od najstarijih dobrovoljnih vatrogasnih društava u Republici Hrvatskoj, osnovano je 1878. godine. Od tad pa do danas kontinuirano djeluje, dakle ima dugačku povijest. Danas je dio vatrogasne zajednice grada Gline, koja osim DVD-a Gline broji još i 6 vatrogasnih društava i pokriva površinu od ukupno 543 kvadratna kilometra. Važno je za napomenuti da je to izuzetno velika i zahtjevna površina, teško prohodna. Za primjer, veličina te površine je približno Međimurske županije. DVD Glina kao stožerno društvo, dakle, smješteno je u gradu Glini, po broju intervencija kojih je prosjek oko 70, može se staviti uzbog javnim vatrogasnim postrojbama u županiji, tako da stvarno ima veliku aktivnost. Izuzev prošle godine koja je što zbog dobrih protupožarnih mjera, što zbog vremenskih prilika, broj intervencija je bio smanjen. Dakle, da pređemo na ovu zgradu, ali prije nešto pređemo na zgradu, pozdravio bih još i gospođu Ivanu Miletić-Čakširan, pročelnicu konzervatorskog ureda Ministarstva kulture u Sisku, koja nam je zaista u zadnjih nekakvih, mislim da je 7-8 godina, pomogla u restauraciji kulturne baštine. Mi imamo dosta tih restauriranih eksponata. Evo, obzirom da društvo ima veliku povijest, uspjeli smo restaurirati do sada. Imamo vatrogasnu lentu Vojvode iz 1879. godine, onda imamo umjetničku sliku vatrogasac također iz 1879. godine, iz 1880. godine imamo vatrogasno zapušena momčarska kola, imamo dvije umjetničke slike Vojvoda i Josip Liter iz 1908. i umjetničku sliku prvi kapetan Mile Medun također iz 1908. godine. Zastava koja je restaurirana 2013. godine, zajedno s kopnjem, također je iz 1908. godine. Imamo u planu još restaurirati i tzv. Vododajac koji će ići na ova zapražena kola iz 1880. I imamo motornu pumpu Rosenbauer koja je restaurirana vani u Njemačkoj, no nažalost nije ova registrirana u okviru Ministarstva kulture, to ćemo vidjeti šta se to želi da napravi. Evo, pa da krenemo. Što se tiče ove same zgrade koju vidite ovdje na slici, dakle, kao što sam rekao, ova lijeva strana je u vlasništvu grada Gline, zato grad Gline ima svakako tu i svoj interes, ne samo zbog vlasništva, nego i općenito zbog vatrogastva. Desni dio je spremište DVD-a Glina, koji je u vlasništvu DVD-a Glina. Po zakonu o vatrogastvu, gradonačelnik, odnosno čelnik lokalne samouprave, dužan je organizirati i financirati vatrogastvo. To je do sada funkcioniralo jako dobro i ja se zahvaljujem i sadašnjem gradonačelniku. Izuzetna suradnja je bila i sa prethodnim gradonačelnikom, tako da vjerujem da će se nastaviti nadalje sve. Što se tiče same zgrade, ona za 10 godina, upravo zbog ove loših stanja zgrade, kao što vidite i na ovim slikama se već vidi u grubo da je zgrada u lošem stanju, javila se potreba i sama inicijativa da se zgrada sanira. Međutim, kao što sam rekao, zgrada tada nije bila u vlasništvu DVD-a, već je tijekom tih zadnjih perioda od nekih 5-6 godina prešla u
desni dio u vlasništvu DVD-a. Mi smo pokrenuli nekoliko prijavnica prema Ministarstvu kulture, no nažalost, vjerojatno zbog visine te svote koja se zahtjeva u sanaciji, nije nam udovoljeno toj prijavnici. 2014. godine imali smo više razgovora s tadašnjim gradonačelnikom, nažalost nesretno preminulim gospodinom Milanom Bakšićem, u vezi te sanacije i zaključili smo da bi išli sa zajedničkom prijavnicom prema Ministarstvu kulture za cijelu zgradu. S tim da voditelj projekta bude predsjednik DVD-a. Tako smo i krenuli i 2015. godine, vjerujem dobrim dijelom, zahvaljujući gospođi Ivani, ušli smo u izbor i odobrena su nam određena sredstva za izradu projektne dokumentacije sanacije cijele zgrade. Ovaj projekt kao takav, on je s vremenom živio. Znači, nismo u početku krenuli samo sa idejom da se on sanira. Međutim, s vremenom smo dolazili do određenih situacija gdje smo mogli donositi druge odluke i jednostavno, prvo smo krenuli od sanacije, onda smo došli na ideju, kad već idemo zajednički, da ovaj lijevi dio ubacimo u izložbeno-muzejski prostor. Kasnije se po izlasku projektanata na terenu ustanovilo da je prostor potkrov iskoristiv kao takav, te da će gore biti sala i određeni popratni objekti. Da bi kasnije, uvažavajući određene situacije i operativnost samog vatrogastva koja nam je ovdje prioritet, ustanovili da možemo to integrirati sa bočnom garažom gdje bismo u blizinu smjestili prostor za vatrogasce, za boravak i napravili pripremu eventualno za javnu postrojbu, odnosno u sadašnjoj situaciji smanjili, odnosno povećali brzinu intervencije, da budem konkretan. Mislim da projekt kao takav od same sanacije do nekakvog integralnog projekta koji zadovoljava i potrebe grada, prije svega potrebe vatrogasaca, samo operativu, pa i u konačnici Ministarstvo kulture i jedan projekt koji je vrijedan pažnje. Evo, ja se na ovom kratkom uvodu zahvaljujem, pa predajem reč projektantima općinom da nam je gradonačelnik mogu žurbi da ne štetamo što grehe to dokonči. Hvala lijepo. Ja ću jednog mlađeg kolegu Vukovića da im kaže ovu fazu sanacije postojećega kulturnog doma. Znači, nakon toga je zapravo već malo odejano za ovako, ja bih želio isto pozdraviti sve prisutne. Kao što je kolega Svatak rekao, moj ime je Ivan Luković i bio sam određen suradnik projektanta zajedno sa kolegom Dajkom Božićevićem, a kolega Svatak kao glavni projektant. Na ovom projektu, znači, sanacije i rekonstrukcije, znači kako se razvila ideja, prvo se išlo tu u sanaciju, sa tom idejom na kraju se došlo do ideje da bi bilo poželjno dati novi život toj zgradi, jer i zbog samog objekta nema smisla obnavljati i postaviti prazno, a i zbog samih potreba, znači i vatrogasnog društva, grada Glinje i ostale potencijalne korisnike. Znači, prvo ćemo se baviti s ovom sanacijom. Tu evo imamo, znači, par primjera u kakvom je stanju zgrada danas. Znači, ne znači ovaj dio svijeta mi. Da. Prvi šal. Znači, ovo je par fotografija našeg stanja koje je danas. Ove videle su prizemlje, ovo gore pod krovom, znači na krovištu. Znači, u prizemlju ona je potpuno u ovom dijelu devastirana i ovdje malo sitno, ali uglavnom vlaga je sa unutarnjih strana zidova do skoro metar i pol visine obuzela. U dijelu gdje su vatrogasna vozila, tu su gore vide se ovi proboji na stropnoj konstrukciji, a to je vidimo sad gore na tavanu, a sve je uzrokovano, znači, lošim stanjem krovišta. Koje je nešto djelovanjem vremena, nešto djelovanjem nekakvim nesrećnim zahvatima i tako. Uglavnom je situacija tako kakva je trenutno. Evo, znači imamo prvi, znači to je tlocet prizemlja, to je sadašnje stanje.
Tu vidimo znači, da su nekakvi zahvati kroz povijest koji su rađeni, kao zatvaranje nekih znači, otvora koji su ostali slijepi, recimo ovdje i na ovom dijelu. Jedan već dio tako dinamnih nekrednih otvora na ovoj zadnjoj strani, također tu gdje su vatrogasna vozila, vrata Evropa zadovoljavaju današnje standarde, kada bi to morao biti automatska rolo vrata i tako dalje. Da se prebacimo na ovo krovište, znači tu su recimo sadašnje krovište, prikaz sa ovim oštećenjima, znači ovo tu su pozicije dijelova oštećenja krovišta, kao što možemo vidjeti recimo ovo je pozicija koja je bila fotografija, gdje su gotovo svi elementi na ovom mjestu oštećeni od prodora, atmosferskih, znači utjecaja, kiša, snijeg na tim mjestima. Također mislim na ovim drugim mjestima, ali to su najveće globalu je samo krovišta konstrukcija zdrava, ali na nekim mjestima treba znači, intervenirati i to sanirati da ne bi dalje problemo. Znači ovo je dio je vatrogasna garaža, ovo je središnji dio tog ureda i ovo je dio ove sfera djelovanja koja je sada znači, u tom vlasti je pođena. Sada ćemo pokazati izvana kako to izgleda, znači ovo ste fotografije vidjeli. Znači tu možemo vidjeti ovo što smo rekli, znači do skoro visine metra i pol je sve obuzela vlaga. Također znači, vidimo ovdje otpala žbuka zbog oštećenja znači, dijela krovišta i krovodne marije i to sa godinama sve više propada. Također tu su oštećenja i određenih profilacija i reljefa koji postoje na toj zgradi. I to ćemo na šemi nacrta vidjeti znači, ovako. Znači, ovo su znači, oštećenja prikaz znači, vlage. S ove strane ovo su već znatne oštećenja zbuke, iako je znači, cijelu fasadu ciklu trebalo obnavljati, a ovo su mjesta gdje su ajmo reći najviše to oštećeno, gdje na mjestima i ne postaju uopće više zbuka i znači sam zid konstruktivni otvoren na vanjske ulice. A ovaj prijedlog znači tog uličnog političnog proće je glavno reprezentativno. Znači to je tako bi ono trebalo biti kada bude obnovljeno. Znači tu vidimo ono što smo spomenuli, ovaj slijepi otvor, znači otvaranje da se dobije nekakav veći jednoličan jednoobrazan izgled. S ove strane znači rolo vrata sa segmentima tih vrata u stilu ostalih ovih linija profilacija na fasadi i obnova ovih dijelova, znači reljefa na ovom mjestu gdje je žbuka oštećena na više postojeća. Ono je znači, sjeverno kroće, također ulično, znači ova dva su ulična, ovo istočno koje smo vidjeli i ovo znači, sjeverno. Također gore moramo napomenuti znači, uklanjanje svih ovih gore elemenata ove sirene, odnosno ove antene koje su uzrokovali to propadanje krovišta. To je sjeverno kroće, također imamo znači, tu isto i oštećenja i recimo se nazivaju tragovi gdje su bili nekad povijesni, recimo ovdje otvor koji je zazidan i zažbukan. A to ćemo sada vidjeti znači, na ovom. Znači tu je previđeno da se taj otvor i da zgrada dobije poniženi oblik kao što je nekada bila. I sada se dolazimo na dvorišna znači, pročelja. Tu se može biti znači zapadno, to je sa dvije strane slika na ovdje ova dograđena garaža, koja će kasnije biti isto prezentirana u ovoj budućoj namjeni. Znači ovo je s jedne strane, a ovo je sa ove druge strane gdje znači, ti nevoljedni otvori koji jesu nakon dograđivanja i oštećenja vidimo znači, odavde, pa dalje gotovo i manje ne postoji, na ovom nekom mjestu ima oštećena i to je rezultat. Izgleda, a ovo su sve kompletne oštećenja znači od ove strane i ono preko ovog tu dijela recimo, i što spoje vlage, što spoje curenje sa krovišta. A ideja je da se to napravi, znači izvede ovako sanacija,
isto kako smo rekli, znači u ovom vrata i sa vratima za pješake zbog ovog dvorišnog dijela, znači za potrebu vatrogasaca. A ovaj gornji dio, znači sad da nije ulično kroče, nego je dvorište, onda je tu predviđeno da budu ovi gore krovni prozori da se pripreme za buduću namjenu, a to je otvaranje gore dijela potkrovlja za salu, za ured, za ovaj dio muzejskih predavači koji će biti prezentirani u drugom dijelu. I tu još ima, znači, južno kročelje, ono ima na sebi je trenutno dograđeno, znači ovu portu koja je predviđena, znači, za uklanjanje, nema nekakvu buduću svrhu. Ovaj, tu vidimo i ovo, znači, evo, to oštećenje krovišta, znači gdje je ova antena i to je čak i upalo, e sad pitanje do kada to može tako pojete, ovo su kada oštećenja, a ono bi bilo, znači ovako se još dva krovna prozora za tu urede i sa jednim vratima koja bi bila ostavljena kao što je bilo nekad na zgradi i da bude pristup na tu stranu. S ovim smo došli do buduće namjene koje će nešto više reći kolega Saltek. Sad smo, znači, vidjeli ovaj prikaz kulturnog dobra i stanja, oštećenja i prijedloga za sanaciju toga. Ovo što ćemo sad pokazati, to je onaj dio o kojem je govorio gospodin prethodno, da su se projektni zadaci u odnosu na samu sanaciju proširili. Naime, pokazalo se da je sanacija kulturnog dobra optimalna u slučaju da tom prostoru udahnemo život i da mu zapravo pružimo mogućnost da dalje djeluje i da dalje funkcionira za potrebe grada Urine, samog BVB društva, ali da bi i šire, čak za potrebe cijelog grada, pa i šire. Znači šta se tu događa? Ovaj dio objekta je to kulturno dobro. Na njega je dograđena ova garaža, dosta neutralno je dograđena, dakle moguće je to zadržati taj element, ali potrebe samog funkcioniranja tog budućeg kompleksa je zapravo pokazuje potrebu da se taj dograđeni dio i ovaj povežu. Unutar ovoga baštinjenog dijela, dio pripada, dakle, tehničkim funkcijama samoga BVB-a, a ovaj dio, to nam je južni, tako? Ovo je gore sjeverni dio, jel? Ovo je južni dio. On bi zapravo mogao biti u funkciji, dakle, jedne poveznice proteklog vremena, povijesti BVB-a i budućih akcija koje mogu biti vezane uz jedan muzej, vatrogasni muzej, dakle, vatrogasnog društva sa raznoraznim, dakle, seminarima i javnim funkcijama koje su vezane uz jednu dvoranu koja bi se tu mogla dogoditi. Istovremeno, mi u odnosu na potkrovlje, dakle, kad smo snimili taj dio i vidjeli kakav je to prostor, prema nekim perspektivama i potrebama DVD-a, pokazalo se da je moguće i taj potkrovni dio iskoristiti za dio funkcija i vatrogasnog društva i grada. To ćemo pokazati, ovaj, možemo malo pokazati pa ćemo se vratiti, samo podijelimo ono te imaju. Mi gore sad dobijemo u potkrovnju i dobijemo i dvoranu, i sanitarne čvorove pri toj dvorani, i čak nekakvu čajnu kuhinju, priručnu kuhinju, kancelariju i spremišta, vezano za onaj muzej dole. Ajmo se vratiti na prizemlje. Zadržali smo, dakle, ovu osnovnu gradsku fasadu, na uličnu fasadu, u skladu sa principima zaštite kulturne baštine. Isti ulaz, dakle, za pješake, kolni mogući za muzejske potrebe, vatrogasni nužni za funkcioniranje DVD-a. I sad se taj, bivša ta
kancelarije se zapravo pojavljuje kao jedan holda, odnosno predvorje za ulazak prema muzeju, prema muzejskom prostoru ili više namjenskoj dvorani za razne predavanja i tako dalje, a u dijelu te dvorane može biti stalni postav onih eksponata o kojima su govorili domaćini da imaju već sad, odnosno sadržane. Restaurirane, jasno. I gotovo ovako, taj ulazak iz njega znači možemo otići u potkrovlje, perspektivno možemo imati, sačuvali smo poziciju za vozilo, dakle za dizalo, tako da možemo biti validan taj prostor. Naravno, invalidska rampa za silazak u muzej. Razlika je dvije stube između ovog i ovog nivoa, jer taj nivo čuvamo prema pomenskoj slici. I ova, dakle, dvorana funkcionira bez problema. U toj zoni smo osigurali i za invalida jedan prostor, dakle, sanitarni tamni čvor za invalida. A pod stubištem smo osigurali jednu vezu sa ovim potrebama tehničkim za vatrogasnu jedinicu. Naravno i tu garažu smo povezali sa tom vatrogasnom jedinicom. Ovdje postoji jedna povijesna veza zasidana, mi to otvaramo, a ovdje stvaramo jednu novu i ovom ću malo isto kratko reći šta se tu događa. Dakle, vatrogasci tehnički dobivaju dakle, svoje garaže, imaju ih već i sad samo sa rekonstruiranim segmentnim vratima. Ulazak u garderobe, vatrogasna oprema za gašenje, civilna odjeća koju se nam preslače, sanitarni čvor vatrogasaca i stube s kojima se ulazi u galeriju koja unutar ove postojeće garaže funkcionira u dva nivoa, možemo napraviti jedan zračni prostor i gore dobijemo, hoćemo pokazati ovaj taj nivo, gore dobijemo jedan mali dnevni boravak vatrogasaca sa priručnim čajnim pultom i ležaj za odmor dnevni dok čekaju eventualnu intervenciju i slično za dežurnu vatrogasca i tako. Hoćemo rad natrag. Istovremeno, unutar one prostore dvije garaže, jedan segment se uzima za toplinsku podstanicu koja onda rješava grijanje cijelog objekta. E sad bih samo htio, mi smo ovaj stražni dio, dakle koji, kao što je kolega Vukuć rekao, ima dosta neurednu situaciju sa tim otvorima, protivni, zatvarani, bivši, novi itd. Mi smo zapravo te otvore koji su unutra vidljivi, koji imaju određene rastave, gdje su vjerojatno bili ranije prozori, mi smo to sačuvali u funkciji možda nekakvih vitrina za stalni postav. Ali o tom će se, o tim nekim modalitetima i detaljima će se razgovor povesti sa konzervatorima, naravno, kad je riječ o čarbuzice namjenju. Hoćemo sad otići gore u potkrovlje. Znači, u potkrovlju smo došli u jedan veliki potkrovni prostor u kojem može, tu smo nacrtali koliko tu stane, dakle, ovih mjesta za sjedanje. Tu može biti jedna univerzalna dvorana za ove nekakve fešne zabave. Znamo da vatrogasci imaju svoj poseban stil života koji je u našim malim mjestima nešto kvalitetno. Zna se da je pojam, vatrogasci zabava je pojam. Ovdje se pojavljuju dijelovi prve konstrukcije koji su zadržani. Unutar tih dijelova prve konstrukcije su niše za sjedenje, a unutar toga zapravo, dakle, između tih krovnih nosača, to su dijelovi visulje, otvara se jedan zajednički prostor koji može biti univerzalan opet u korištenju. Na poziciji ovoga ovdje stola tu zapravo može proći lift jednog dana ako to bude dakle novaca, ako se to bi htjelo, može to čak možda biti i u budućem projektu koji će eventualno slijediti za buduću namjenu. Pri tome imamo naravno i sanitarni čvor ženski, muški, dole smo već u prizemlju imali onoga invalida, ako bude ovdje lift, onda taj čvor vrijedi za onog invalida ili uz gore dole. Priručna kuhinja za tu nekakvu feštu, ako se događa, spremište koje pripada onome dolje
muzeju, dakle za neke eksponate koji bi trebali biti čuvani ili za slične potrebe, i ured vatrogasaca gore sa prozorima. Kao što smo rekli, prozori idu na krovnu plohu prema dvorištu, prema uličnom dijelu, ne otvaramo krov, tako čuvamo tu povijesnu sliku punoga krova. Jel imamo tu i presjeku, ali možda? Da, u presjeku se vidi da mi imamo, dakle, postojeće stanje je tako da imamo jedan nadozid iznad stropne konstrukcije koji nama omogućava iskorištenje tog potpunog dijela. Ovdje imam zamišljen jedan poseban sistem kako bismo konstruktivno učvrstili, ne mijenjajući ovu krovnu konstrukciju, konstruktivno učvrstili nosivost te plohe za buduću namjenu, više namjensku, dakle za veći broj ljudi u tom prostoru. Evo, to bi bilo kratko prikazano šta smo zamislili. Naravno da su ove projekcije u dogovoru sa vatrogascima, nešto smo mi sami otvarali pitanje, pa su se zapravo preklapale mogućnosti, i na kraju došli smo do takve slike moguće namjene tog prostora. Ponovno vam podlačim da je jako dobro da zapravo sanacija kulturne baštine bude povezana sa živim sadržajima koji onda toj namjeri daju onda puni intenzitet budućeg života. Hvala vam. Evo, hvala gospodinu Davoru Salopeku. Dakle, arhitekti Salopek su odradili najveći dio posla ovdje. Imali smo neke otegotne okolnosti, ali evo, na kraju sve na okupu dobro izgleda. Pa, dao bi riječ ovako, dao bi riječ prvo predsjednik vatrogasne zajednice, ako ima što reći po ovom pitanju. Ma, evo, ja bih prije svega pozdravio ovdje sve prisutne gradonačelnike, gospođe Ivane, gospodina Salopeka sa svojim gospodinom Vukovićem, zamjenika gradonačelnika. Moram reći da sam danas u svojstvu pokretača ovog projekta, dugogodišnjeg suradnika gospođe Ivane i Ministarstva kulture, gdje smo do sad imali, ajmo reći, i manjih i većih projekata koji su vrlo uspješno završeni. I upravo smo pokrenuli prije par godina i projekat sanacije, tako smo ga nazvali kao projekat hitne sanacije vatrogasnog doma, jer je došlo do urušavanja krovišta, propadanja stropa na kamione, pogotovo onog dijela bivše komunalnog sa vlasništvom grada Gline. Međutim, nismo do sad naišli na razumijevanje. Projekat je skup, vjerojatno je to jedan od razloga zbog čega se nije došlo do realizacije. Međutim, mi vatrogasci, kad jesmo, smo uporni i držimo da će to jednog dana ipak doći do, realizacije tog projekta, iz jednostavnog razloga da nam se ne desi da nemamo gdje skrenuti vozila, a s druge strane da nam se ne uruši vatrogasno spremište, a naša osnovna je zadaća čuvanje imovine ljudi na području našeg grada. Evo, zato bih molio sve one koji mogu pomoći, koji sudjeluju u ovom projektu, pogotovo Ministarstvo kulture, a iza toga i grad, gradonačelnik, da nam podrže projekat, da bi ga mogli realizirati normalno u okviru svojih mogućnosti i u okviru nekih dogovorenih vremenskih tokova i razmaka. Evo, još jednom bih vas pozdravio i u ime gospodina Vrlečića, predsjednika zapovjednika vatrogasne zajednice naše županije, čiji se najdo predsjednik, pa me evo i ovlastio da pozdravim sve prisutne i u njegovo ime. Evo, hvala vam lijepo. Hvala gospodinu Ivanu Bradiću. Ja bih kratko se samo nadovezao na ovo što je rečeno. Naime, naravno, radi se o znatnim sredstvima, to trebamo imati svi na umu. Ovo su neki prvi koraci i ja vjerujem da idemo u dobrom smjeru. Naime, u planu nam je apliciranje putem prijavnice na projekte Ministarstva kulture, integralni projekte, znači i projekt ruralnog razvoja Ministarstva poljoprivrede. Pa ćemo vidjeti koliko ćemo u tome uspjeti, ali obzirom da je to zaista jedan integrirani projekt koji zadovoljava puno toga, ja vjerujem da ćemo na taj način uspjeti u svojim naumima. Evo, dajem riječ gospođi Čakširan, pročelnici, dakle, konzervatorskog odjela u Sisku. Ja vam se svima zahvaljujem i na lijepim riječima upućenim vezano za suradnju između Ministarstva kulture grada Gline i inače, ali
vatrogasnog društva u Glini. Već je napomenuto, mi smo obnovili nekoliko budućeg sadržaja muzeja, recimo vatrogasnog društva u Glini koje ima stvarno bogatu tradiciju. I mislim da u tom smjeru i dalje trebamo nastaviti restauraciju pokretnih kulturnih dobra koje vi posjedujete. A već niz godina problem nam se javio oko sanacije građevine koja ima istu arhitektonsku i ambijentalnu vrijednost unutar kulturno-povijesne cjeline grada Gline. Kako je već naglašeno, to jesu bila znatna sredstva, ali i zahvati koje smo mi uočili da je potrebno napraviti su izlazili iz okvira troškovničkih mogućnosti izrade samo troškovnika da bi se sanacija napravila, te je zaključeno da bi najbolje stvarno bilo da se napravi kompletna dokumentacija za građevinu objedinjena, znači u vlasništvu grada Gline i vatrogasnog društva. I to je dogovorom prošle godine i napravljeno. Meni je izuzetno drago da je Ministarstvo kulture sudjelovalo u sufinanciranju izrade te projektne dokumentacije. Zajedno smo bili stalno u kontaktu i još ćemo biti dok se sve detalje ne usuglase i sa vlasnikom, on je naravno najvažniji da i same potrebe njegove budu zadovoljene, ali i realne mogućnosti održavanja takve vrste prostora i opremanja istoga. Projekt je u postupku izdavanja prethodnog odobrenja Ministarstva kulture i kada to bude riješeno, projekt je spreman za prijavu što na državne institucije, što na EU fondove koji stvarno mislim, s obzirom da je to stvarno integrirani program koji omogućuje daljnji razvoj ne samo vatrogasnog društva nego i potrebe grada Gline, da on ima velike šanse za uspjeh. Čestitam vatrogasnom društvu još na upornosti, na dugogodišnjoj suradnji sa ministarstvom i nadamo se, ja se osobno nadam, a i u ime konzervatorskog odjela da će se takva suradnja i nastaviti. Hvala gospođo Ivani. Ja bih samo opet malo nadopunio. Po pitanju ovog izložbenog muzejskog prostora, dakle u planu je, mi kao vatrogasci imamo određene eksponate koje smo restaurirali i koje bi tu izložili, međutim u planu da to bude općenito izložbeno muzejski prostor, dakle i grad Glina može izlagati, održavati seminare kao što je i gospodin Salopek to nagovijestio. Dakle, to je jedan univerzalan prostor, što slobodnije to bolje, dakle mogu biti izložbe slika ili bilo čega, uz eventualno stalni postav ovih eksponata koji već imamo. Evo, to je to. Ispred grada dajem konačno riječ gradonačelniku. Evo, ja bih sve skupa pozdravio, ja se hvalio na ovoj prezentaciji, da vidimo malo znači kako bi to u budućnosti trebalo izgledati. Također bih evo zahvalio i vatrogasnoj zajednici koja je preuzela taj projekat i koja je nosila tog projekta i nadam se da će u dogledno vrijeme taj projekat i saživiti, biti završeni, da Glina znači dobije jedno i vatrogasno spremište moderno opremljeno i da dobije muzejski prostor. Naravno da će grad Glina podržati u tome projektu sve ono znači šta bude potrebno, šta se od nas bude tražilo u skladu sa našim mogućnostima. Kao što ste i naglasili, grad je i obavezan financirati znači vatrogasnu zajednicu, gdje znači u ovome pogledu to i čini i činio je prethodnom mandatu, znači činit će i do sada i evo stojimo na raspolaganju i još jednom bih zahvalio svima koji su došli samo do ideje i koji će vjerojatno i realizirati. Hvala lijepo da značim. Evo, ne ima još kakvih pitanja. Ne znam, ja mogu samo dodati da je ovaj zahvat na sanaciji, to je de facto sanacija onoga što su oštećenja i povratak tog dijela građevnog tkiva u normalu. Ovaj drugi dio prenamjene prostora i kombinacija sa proširenjem u potkrovlje, sa dodatkom prema garažama, to je nešto što je zapravo investicija koja izlazi izvan okvira sanacije. Znači, to su dve investicije. Jedno je sanacijska, druga je ova buduća namjena. Prema tome, to su dve i dva kasnije različita vjerojatno adresanta od kojih se bude tražilo sredstvo. To je pitanje sad
taktike i strategije kojim ćete vi ići prema sredstvima. Jedna je faza sanacije, to je ono što je kolega Vuković pokazao, dakle to je povratak u priču koja je bila. A ova buduća namjena, ona stvarno daje jedan razlog za jedan pristup koji je onda šireg karaktera, evo, financijski i prostorno. Evo, zahvaljujem gospodinu Salopeku. Naime, malo ću još nadopuniti što se tiče ove namjene samog objekta, dakle ne samo sanacije. Na upravnom odboru DVD-a Glina je donesen zaključak da se ide u projekt u cjelini, dakle i sanaciju i adaptaciju, odnosno rekonstrukciju. Sad šta će od toga biti, to ćemo vidjeti. Nama je u planu sad u ovoj godini izraditi izvedbeni projekt. Jedan dio financija smo pripremili, jedan dio smo zatražili od grada Gline i vjerujem da ćemo u skorom razdoblju, mjesec, dva, zavisi kako budu tekla izrada tog projekta, imati izvedbeni projekt sukladno ovom idejnom rješenju. Dakle, bitno da smo imali ovu ideju, da tu ideju pretočimo u taj izvedbeni projekt, konačni projekt, i da s tim projektom u cjelini krenemo prema fondovima. Ne bismo to parcializirali jer onda bi dobili polovično rješenje i jednostavno zgrada ne bi ni živjela, niti bi osigurali određenu svrhu. Moram napomenuti još za ovo vatrogasno spremište, da smo obišli javne vatrogasne postrojbe i uvažili određene standarde, nove zahtjeve i na taj način bi se osigurala stvarno primjena najnovih standarda pri samim intervencijama i u cjelini u operativnom dijelu DVD-a Glina. Evo. Kad se javlja još ko za riječ. Ako nema niko ništa za dodati, ja bih završio s ovim službenim dijelom, obzirom da nam je gradonačelnik malo i u žurbi, pa da bar malo bilo osježim. Hvala lijepo svima. Hvala.